Pad hrabrosti je najupečatljivija značajka koju vanjski promatrač primjećuje u današnje vrijeme, posebno na zapadu. Od davnina se opadanje hrabrosti smatralo početkom kraja. Iako je sklonost poslušnosti zasigurno istaknuta osobina čovjeka, uvijek postoji nekoliko hrabrih koji su pred korumpiranom moći spremni ustati i odbiti je. Moralna hrabrost podrazumijeva spremnost na suočavanje s rizicima kako bi se prkosilo nemoralnim naredbama, odbacilo autoritarnu kontrolu vlade i zauzelo se za vrijednosti istine, slobode i pravde koje nestaju. Gdje nema opasnosti, nema hrabrosti, a muškarci i žene koji su spremni suočiti se s opasnostima prkoseći tiraniji su pravi vođe čovječanstva. Hrabrost nije odsutnost straha, ona je snaga i vrlina da se suočimo s njime. U ovom videu ćemo istražiti kako su hiperkonformizam i slijepa poslušnost zarazili zapad i pritom potisnuli kultiviranje hrabrosti. Razgovarat ćemo o tome kako rasprostranjeni kukavičluk dopušta porast autoritarnosti i kako je ponovno rođenje hrabrosti protuotrov. Već desetljećima zapad na prstima zapada u tiraniju. Uspostavljena je država masovnog nadzora, sloboda govora ustupila je mjesto sve većoj razini cenzure. Etatistička birokracija i zagušljivi propisi zahvatili su sve više područja života, a porezne stope dosegle su razine koje bi u prošlosti izazvale revoluciju. Međutim, posljednjih godina to je tiraniju koja hoda polako na prstima dala u sprint, jer neke zapadne zemlje koketiraju s potpunom totalitarnom vlašću. Ali postojanje političara gladnih moći i psihički poremećenih koji žele potpunu kontrolu nije ono što našu situaciju čini posebno nesigurnom, jer takvi pojedinci naravno postoje i postojali su u svim dobima. Umjesto toga, naša nevolja leži u činjenici da vrlo malo ljudi posjeduje jednu vrlinu koja može vratiti plimu unatrag u smjeru slobode, a to je vrlina hrabrosti. I kako je Aleksandar Solženjicin upozorio 1978. Pad hrabrosti može biti najupečatljivija značajka koju vanjski promatrač primjećuje na zapadu u današnje vrijeme. Treba li isticati da se od davnina opadanje hrabrosti smatralo početkom kraja? U ovom videu ćemo istražiti kako su hiperkonformizam i slijepa poslušnost zarazili zapad i pritom potisnuli kultiviranje hrabrosti. Razgovarat ćemo o tome kako rasprostranjeni kukavičluk dopušta porast autoritarnosti i kako je ponovno rođenje hrabrosti protuotrov. Patološki konformizam kojim je zaražen zapad stvara se generacijama i rezultat je niza čimbenika. Pokreće ga sustav vrijednosti u kojem društveno vrednovanje zauzima istaknuto mjesto. To je potpomognuto korištenjem društvenih medija i činjenicom da se uspjeh na ovim platformama postiže ispraznim signaliziranjem vrlina, takozvani virtue signaling, i usklađivanjem s trenutnim moralnim ili nemoralnim stavovima koje diktira matrica. Također je proizvod obrazovnog sustava koji slavi takozvani demokratski ideal i navodno promiče prava većine u odnosu na prava pojedinca. Ovi faktori u kombinaciji s drugima stvorili su društvo hiperkonformista. A kako je objasnio američki psiholog Rollo May, suprotno od hrabrosti u našem određenom dobu je automatski konformizam. Jedan od načina na koji se konformizam manifestira je kroz slijepu poslušnost i patološku potrebu za poštivanjem pravila, poslušnost sistemu. Većina ljudi vjeruje, to jest naučeni su vjerovati, da biti dobra osoba znači biti popustljiva osoba i činiti ono što im govore oni na pozicijama moći i njihovi lakeji u raznim strukama, medijima i kulturi slavnih. Djelujući sa slijepom poslušnošću, konformist ne uspijeva napraviti razliku između morala i zakonitosti i tako ostaje namjerno nesvjestan činjenice da vladina pravila mogu biti nemoralna, vođena korupcijom,
čak zlom, te da ponekad utiru put individualnoj i društvenoj propasti. Ili kako psiholog Rollo May objašnjava, naš poseban problem u današnje vrijeme je nadmoćna sklonost prema konformizmu. U takvim vremenima etika se sve više i više poistovjećuje s poslušnošću. Čovjek je, nazovimo to, dobar u onoj mjeri u kojoj se pokorava diktatu društva. Što je više neupitne poslušnosti, to bolje. Ali što je zapravo etičko u poslušnosti? Kad bi nečiji cilj bio jednostavna poslušnost, mogao bi se istrenirati pas da vrlo dobro ispunjava zahtjeve. Ako su ljudi istinski znatiželjni, iako vrše neovisno razmišljanje i prosuđivanje, kultiviraju samoodgovornost i samopouzdanje, to remeti konformističku vjeru u vrijednost poslušnosti. Stoga, neće se konformist pokoravati dok drugima dopušta slobodu da naprave vlastiti izbor. Ljudi koji cijene društveni konformizam podržavaju vladu kada želi povećati svoju kontrolu nad društvenim ponašanjem i kazniti nekonformiste, one koji imaju drugačije mišljenje i djelovanje. Vrednovanje društvenog konformizma povećava motivaciju za ograničavanjem ponašanja, za represiju, za cenzuru, za demoniziranje, marginaliziranje, pa i politički progon takozvanih nepodobnih. Kako vlada koristi prisilu i silu kako bi kaznila manjinu koja se ne pridržava njenih pravila, većina konformista, većina ljudi racionalizira svoju potporu takvim autoritarnim mjerama, daljnjim demoniziranjem onih koji se ne pridržavaju takozvanih pravila, što dovodi do sve oštrijih vladinih mjera. Jedna psihološka posljedica nanošenja štete je daljnje obezvrjeđivanje žrtava. Ljudi su tako skloni pretpostaviti da su žrtve zaradile svoju patnju svojim postupcima ili karakterom. U nekoliko zemalja u 20. stoljeću, kao što su Sovjetski savez, Turska, Njemačka, Kambodža i Kina, vladine mjere kao što su zabrana pristupa određenim manjinskim skupinama u restorane, pubove, kafiće i druge javne prostore, uvođenje policijskog sata, izbacivanje s posla, prisiljavanje da plaćaju novčane kazne, te ograničavanje njihove slobode kretanja i okupljanja, funkcionirale su kao prvi koraci u kontinuumu razaranja koje je završilo masovnim žrtvama, masovnim zatvorom i ubojstvima. Činiti štetu dobroj osobi ili pasivno svjedočiti tome nije u skladu s osjećajem odgovornosti za dobrobit drugih i vjerom u pravedan svijet. Nedosljednost nas muči. Mi to umanjujemo smanjenjem naše brige za dobrobit onih kojima nanosimo štetu ili kojima dopuštamo da trpe. Obezvrijeđujemo ih, opravdavamo njihovu patnju njihovom zlom prirodom ili našim višim idealima. Kako bi se suprotstavili kontinuumu razaranja koji je proizvod prevelikog konformizma i prevelike vladine sile, više ljudi mora djelovati moralno hrabro. Moralna hrabrost podrazumijeva spremnost na suočavanje s rizicima kako bi se prkosilo nemoralnim naredbama, odbacilo autoritarnu kontrolu vlade i zauzelo se za vrijednosti istine, slobode i pravde koje nestaju. Gdje nema opasnosti, nema hrabrosti. Svatko može, nazovimo to, izdržati sigurnost i dobrobiti. Pravi izazovi nastaju u suočavanju s opasnostima. Tako je i s moralnom hrabrošću, gdje se opasnost podnosi zbog predanosti svojoj savjesti, načelima i vrijednostima. Neka djela moralne hrabrosti popraćena su blagim rizicima, kao što su ismijavanje, vrijeđanje ili izopćenje. Ako, na primjer, govorimo protiv opće prihvaćenih uvjerenja u prisutnosti grupe konformista ili ako se odbijemo pridržavati društvenih mjera za koje smatramo da su nemoralne ili idiotske, možemo izgubiti takozvane prijatelje i navući bijes i verbalne lavine uvreda od poslušnika. Ali ovo je mala cijena koju treba platiti u zamjenu za ono u što vjerujemo da je ispravno. Međutim, ponekad su djela moralne hrabrosti popraćena ozbiljnijim rizicima, uključujući gubitak posla, fizičke ili financijske kazne, zatvor, a u nekim slučajevima čak i smrt.
Od svih mučnih etičkih dilema s kojima se čovječanstvo suočava, nekoliko njih su mučnije od izbora između onoga što je ispravno za svijet i onoga što je ispravno za tebe i tvoju obitelj. Carl Jung nazvao je muškarce i žene koji su spremni suočiti se s velikim opasnostima prkoseći tiraniji pravim vođama čovječanstva. A da bismo saznali malo više o načinu razmišljanja jednog od ovih vođa, možemo se obratiti priči Rusa Viktora Pestova. 1967. Pestov je bio 20-godišnjak koji je živio u Sovjetskom savezu. Njegova obitelj bila dobrostojeća po sovjetskim standardima, a majka mu je bila visoko rangirana članica KGB-a. Ipak, Pestov nije mogao odvratiti pogled od čizme tiranije koja je slamala društvo i stoga se živo zanimao za politička pitanja. A kada su sovjetski tenkovi ujahali u Čehoslovačku i nasilno ugasili prosvjed Praškog proljeća, Pestov je rekao prijatelju: "Moramo učiniti nešto po ovom pitanju." Pestov i njegov brat osnovali su tajnu skupinu pod nazivom Slobodna Rusija, a on je upozorio one koji su se pridružili da će vjerojatno biti uhićeni u roku od godinu dana. Ipak, svi su se složili da bitka za slobodu opravdava rizik, pa su počeli objavljivati pamflete u kojima su razotkrivali laži sovjetskog režima i iskradali se u gluho doba noći da ih distribuiraju. KGB je vrlo brzo identificirao grupu kao prijetnju i 1970. Pestov je naravno uhićen, njegova majka otpuštena iz KGB-a i više joj nije bilo dopušteno raditi u Rusiji, a Pestov je osuđen na 5 godina sovjetskog zarobljeničkog logora. Pestov je odlučio suprotstaviti se sovjetskom režimu i time staviti sebe, a i svoju majku, u veliku opasnost. Jer nije mogao mirne savjesti sjediti prekriženih ruku, dok je korumpirani režim uništio živote milijuna. Shvatio je da ako se on ne zauzme za slobodu drugih, ne može očekivati da se drugi zauzmu za njegovu, te da ako nitko ništa ne učini, svi su osuđeni na propast. I tako se odlučio suočiti s opasnošću, boriti se za slobodu i na svoja leđa staviti dio sudbine društva. Vidio je da se bori protiv zlonamjerne ideje da će netko misliti umjesto vas, netko će se boriti umjesto vas, netko će umjesto vas odlučivati, ili kako je on sam objasnio, čovjek bi trebao biti gospodar svoje sudbine. Osim ako više ljudi ne skupi moralnu hrabrost da se odrekne konformizma u korist zalaganja za slobodu i sve ono što je ispravno, te u najmanju ruku ne daju mali doprinos borbi protiv tiranije, zapadna društva nastavit će se kretati prema vrlo opasnom dobu, fazi u kojoj je vlast slobodna činiti što god želi, dok građani mogu djelovati samo uz dopuštenje, što je faza najmračnijih razdoblja ljudske povijesti, faza vladavine grubom silom. Iako je ta sklonost konformizmu i poslušnosti zasigurno istaknuta osobina čovjeka, uvijek postoji nekoliko onih hrabrih koji su pred korumpiranom moći spremni ustati i odbiti je. Oni koji imaju hrabrost ne poslušati nisu samo zaštitnici slobode, već pojedinci koji pokreću društvo naprijed. Čovjek se nastavio razvijati djelima neposlušnosti. Ali što ćemo sa strahom koji leži u korijenu ovakvog autentičnog i hrabrog življenja? Hrabrost nije odsutnost straha. Što više, ona je potpuna prisutnost straha uz hrabrost da se suočimo s njime. To je hrabrost da se promijenimo kada je promjena potrebna, hrabrost da se borimo za vlastitu istinu usprkos mišljenju većine i hrabrost da prihvatimo nepoznato usprkos svojim strahovima u neprekidnom putovanju ka razumijevanju sebe i razloga našeg boravka u ovom svijetu. Ako vam se svidio ovaj sadržaj, pretplatite se na naš Atma kanal. Ne zaboravite kliknuti na ikonu zvona kako ne biste propustili ni jedan novi video.